Glava 22. Ovako govori Gospod. Siđi u dom cara Judina i reci ondje ovu riječ i kaži. Slušaj riječ Gospodnju, care Judin, koji sjediš na prijestolu Davidovu, ti i sluge tvoje i narod tvoj koji ulazite na ova vrata. Ovako veli Gospod. Činite sud i pravdu, i kome se otima, izbavljajte ga iz ruku nasilnikovih, i ne činite krivo inostrancu, ni siroti, ni udovici, i ne činite im sile i krvi prave ne proljevajte na ovom mjestu. Jer ako doista uzradite ovo, ulazit će na vrata ovoga doma carevi, koji sjede mjesto Davida na prijestolu njegovu, na kolima i na konjima, oni i sluge njihove i narod njihov. Ako li ne poslušate ovih riječi, zaklinjem se sobom, veli Gospod, da će opustjeti taj dom. Jer ovako veli Gospod za dom cara Judina. Ti si mi Galad i vrh Libanski, ali ću te obratiti u pustinju, u gradove u kojima se ne živi. I spremit ću na tebe zatirače, svakoga s oružjem i posjeći će tvoje krasne cedre i pobacati ih u oganj. I mnogi će narodi prolaziti mimo taj grad i govorit će jedan drugome, zašto učini ovo Gospod od toga grada velikoga? I reći će, jer ostaviše zavjet Gospoda Boga svojega i klanjaše se drugim bogovima i služiše im. Ne plačite za mrtvim, niti ga žalite, nego plačite za onim koji odlazi, jer se neće više vratiti, niti će vidjeti svoje postojbine. Jer ovako govori Gospod, o Selumu, sinu Jozije cara Judina, koji carovaše mjesto Jozije oca svojega, koji otide iz ovoga mjesta. Neće se više vratiti, nego će umrijeti u mjestu kuda ga odvedoše u ropstvo i neće više vidjeti ove zemlje. Teško onomu koji gradi svoju kuću ne po pravdi i klijeti svoje ne po pravici, koji se služi bližnjim svojim ni za što i plate za trud njegov ne daje mu, koji govori, sagradit ću sebi veliku kuću i prostrane klijeti i razvaljuje sebi prozore i oblaže cedrom i maže crvenilom. Hoćeš li carovati kad se miješaš s cedrom? Otac tvoj nije li jeo i pio? Kad činjaše sud i pravdu, tada mu bijaše dobro. Davaše pravicu siromahu i ubogome i bijaše mu dobro. Nije li to poznavati me, govori Gospod? Ali oči tvoje i srce tvoje idu samo za tvojim dobitkom i da proljevaš krv pravu i da činiš nasilje i krivdu. Zato ovako veli Gospod za Joakima sina Jozije cara Judina. Neće naricati za njim. Jaoh, brate moj, ili jaoh, sestro, neće naricati za njim. Jaoh, gospodaru, ili jaoh, slavo njegova. Pogrebom magarećim pogrepšće se, izvučit će se i bacit će se iza vrata jeruzalemskih. Iziđi na Liban i viči, i na Bazanu pusti glas svoj i viči preko brodova, jer se satrše svi koji te ljube. Govorih ti u sreći tvojoj, a ti reče, neću da slušam. To je put tvoj od djetinjstva tvojega, da ne slušaš glasa mojega. Sve će pastire tvoje odnijeti vjetar, i koji te ljubi otići će u ropstvo. Tada ćeš se posramiti i postidjeti za svu zloću svoju. Ti sjediš na Libanu, gnjezdo viješ na cedrima. Kako ćeš biti ljubka kad ti dođu muke i bolovi kao porodilji? Kako sam ja živ, veli Gospod, da bi Jehonija, sin Joakima, cara Judina, bio prsten pečatni na desnoj ruci mojoj i odande ću te otrgnuti. I daću te u ruke onima koji traže dušu tvoju i u ruke onima kojih se bojiš, u ruke Nabuhodonozoru, caru Babilonskom i u ruke Haldejcima. I bacit ću tebe i mater tvoju koja te rodila u zemlju tuđu gdje se nijeste rodili i ondje ćete pomrijeti. A u zemlju u kojoj ćete željeti da se vratite, nećete se vratiti u nju. Je li taj čovjek Jehonija ništav idol izlomljen? Je li sud u kom nema mline? Zašto biše istjerani on i sjeme njegovo i bačeni u zemlju koje ne poznaju? O zemljo, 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 čuj riječ Gospodnju, ovako veli Gospod. Zapišite da će taj čovjek biti bez djece i da neće biti srećan do svoga vijeka. I niko neće biti srećan od sjemena njegova koji bi sjedio na prijestolu Davidovu i još vladao Judom.